Svi koji ovdje jesmo, svjedočimo da u Bosni i Hercegovini može, ima i mora biti mjesta za sve ljude dobre volje koji žive u Bosni i Hercegovini. Želimo i moramo biti tolerantni jedni prema drugima, a netolerantni samo prema netolerantnim. Sabrali smo se, dakle, dragi prijatelji, da ove ugodne noći slavimo umjetnost najvećeg putnika kroz istoriju, vremenske dimenzije i civilizacije. Umjetnost je divna panorama u kojoj civilizacije, svjetovi i narodi defiluju pred našim očima, na nevidljivoj niti vremena. Hrabrost istine i vjera u moć duha, to je prvi uslov umjetnosti. Gospodin Adin Hebib je čovjek mašte. Kada vidi list i kap vode, može da zamisli šume, rijeke i mora. On živi životom svih naroda i rasa. Adinova poruka je univerzalna i, kako sam je ja shvatio, glasi: neka nam život bude ispunjen više djelima nego danima. Slavijeći večeras umjetnost i umjetnika, činimo i sami sebi čast. Želim vam svima mir, zdravlje i radost. Hvala vam. Ambasadoru Aleksandru Dredićeviću. A sada bih zamolila gospodina Enisa Beslagića da vam pročita pismo gospodina Tomka Marojevića, koji nije mogao doći večeras i ispričao se. Hvala. Dobro večer. A svi se vraćam, ne moramo ovdje. Molim? Radi, vama radi. Molim. Onda vama da se obraćam. Ja imam veliku tremu zato što prvi put u životu stojim pred svoja dva predsjednika. Iako je po pravilu nakon Čire Blaževića vi znate gdje ste poslije, gospodine Reći. A sada idemo na pismo akademika Tonka Marojevića. Žao mi je što spriječen dugim obavezama i iznenadnim službenim putem nisam u prilici osobno pozdraviti Adina Hebiba u Zagrebu i zahvaliti mu se na sarajevskom gostoprimstvu. Moje žaljenje tom jače jer mi je već pri prvom susretu ostavio izniman dojam svojom srdačnošću, otvorenošću i pozitivnom energijom kojom zrači. Ali poznavajući njegove radove koje ćete sada, dragi posjetioci, biti u prilici sami vidjeti, mogu ustvrditi da mnoga slična svojstva i oni otkrivaju, jer ih također odlikuje iznimna vitalnost i snaga komunikativnosti. Hebibova stvaralačka znatiželja i potreba da stvaralaštvo provjeri u neposrednom kontaktu sa ljudima vodila ga je i prema dizajnerskim zadacima, opremi prostora i dekorativnim rješenjima. Što više, i ovu priliku zagrebačkog izlaganja koristi da svoj ambijent podijeli sa bliskim osobama, sa umjetnicima koji se također bave primijenjenim stvaralaštvom, sa svojom kćerkom Mijom, koja izgrađuje ukusan i pročišćen nakit, i sa svojom njujorškom saradnicom Edinom Seleskovic, koja proširuje medijski oblik. A Hebibove prostorne intervencije u organskom su dosluhu sa starim zanatima i prirodnim materijalima, te znače modern prijenos dubokoj tradiciji sredine iz koje dolaze. Njegovo pak slikarstvo izraz je životnog intenziteta, i kad na njegovim kadrovima nema prepoznatljivih oblika, koloristička žestina i ekspresivna izravnost govore o ljubavi prema svjetlosti i volji da ostavi svoj trag. Nije slučajno što je u prethodnim fazama izveo čitave cikluse erotskog nadahnuća. Nije slučajno. Što je površine platna ispunio iskričavim mrljama boje i dinamičnim ritmovima, kompozicionih silnica kao svjedočanstvo neravnodušnosti prema ljepoti. A kad na slikama nema ni metičkih ili imitativnih sugestija, opet preostaje snaga ukručene tvari i uvjerljivost usklađenih odnosa, inače žestokih kromatskih dionica. Danas stanovnik Sarajeva i djelatan sudionik njegove kulturne obnove, Adin Hebib nije zaboravio na zavičajni Mostar i njegove ratne dane u nizu svojih slika. Pozabavio se upravo motivom Mostarskog mosta i obnovio ga je po pamćenju, u njegovu integritetu i smjeloj uzvišenosti. Svojim slikanjem toga motiva on je idealno prebacio svoj most i između uspomena svojega djetinjstva i mladosti i aktualne zbilje. Premda nije mogao zaboraviti činjenicu njegova rušenja, on je most predstavio kao u srcu sačuvanu ljepotu i kao zalog
neke vedrije budućnosti. Jer Adin Hebib emanira optimizam i povjerenje u život, pa mu utoliko radije iskazujem srdačnu dobrodošlicu. Akademik Tonko Marajević. Hvala. Gospođe i gospodo, ovdje imamo 4 izložbe u jednoj izložbi. Fasciniran sam ranim dijelom Edina Hebiba, koje je ovdje evo izloženo u liku Mije, koja se predstavlja svojim pročišćenim, stiliziranim nakitom, dizajnerskim nakitom. Tu je i Edina Seleskovic, koja nam otvara svijet osebujnog kiparskog poetskog ozračja. I na kraju moj mostarski prijatelj i sugrađanin, ranije komšija, pa onda susjed, iz djetinjstva Adin Hebib, slikarski progovara iz mostarske nostalgije svjetlosti, iz Mostara dubokog grada što izjednačuje duše i što se otvara poput smrti, poput sna. Mostarski stari most u svojoj prvoj smrti meteorski se rasprskavao, a njegove krhotine padale su daleko izvan ovog ohlađenog svijeta. Adin Hebib ritmovima svog artističkog nemira slavi svjetlost, slavi život i slavi mostove kao najvrijednija dijela ljudske civilizacije. Njegovi mostovi su živi i kada se ruše. Vraća im život vedrina, ljubav, silina poteza, boja tragične vedrine. Svo troje umjetnika veže ideja geometrije i za njih Ujević svjedoči, ako je duh stvarnost, na dnu njega nalaze se geometrijske istine. U ovu osebujnu izložbu govorit ću nekoliko fragmenata iz Ujevićeve sarajevske faze. Ujević je u Sarajevu živio od 30. do 37. godine i to su njegove najplodnije književne godine. Gospođe i gospodo, osim drugih razloga što sam suviše u jednom pravcu bio svačen, razlog je u mojoj nesvjesnoj volji da izrazim više ličnosti, jednu plejadu ili legiju bića i da budem, rekao bih, jedna gomila pojedinaca ispunjena jednodušnošću časnih šapata i nastojanja. Nijedne godine, dana ni trenutka ne bih htio biti isti, stati, nego uvijek u duševnoj struji. Naše maske i etikete najmanje su važne. A što bih jedino potomcima htio namrijeti u baštinu, bila bi vedrina. Kristalna kocka vedrine. Ko će mi reći ime moga cilja? Krv moje vjere ili lijepa buna ili neke oči od sna i baršuna ili neke ruke ljubavi i milja? Ko će mi reći još koliko milja, koliko suza usred cjetnih struna i što je bolje, duge usred kruna ili zgažen miris kovilja i smilja? Divno je ipak kada sam koracam u čednoj slavi čudnih polumraka i zemlji vijenac neku pogled bacam, jer znadem sebe
i slaba i ja.